Neka te blagoslovi Gospodin i neka te čuva. Neka te Gospodin licem svojim obasja, milostiv ti bude. Neka pogled svoj Gospodin svrati na te i mir ti donese. Dobri ljudi Božji, ja vam imam potrebu večeras ovako govoriti. Govoriti vam o izazovima vremena u kome mi danas živimo. Svatko vrijeme nosi svoje izazove. U Isusovo vrijeme bili su drugačiji izazovi. Nije ni danas ništa bolje. Ja bih rekao, danas je puno perfidnije, puno opasnije. Ne bojte se onih koji tijelo ubijaju, bojte se onih koji duše zarobljavaju i duše ubijaju. Imam osjećaj da danas živimo u takvim vremenima. I zato bih vam htio proletiti i reći kratko, onako kako ja to vidim po srcu, što nam se to svima nama danas u ovo vrijeme događa. Što nam se to danas događa? Pozvani smo svi slijediti Boga, ići do kraja. Živjeti evanđelje svim srcem svojim. Ljubi bližnjega svoga po sebe samog Boga, svim silama, svom snagom, svim umom, svom dušom svojom. Mislite da je to lako danas živjeti? Da je to danas lako živjeti? Došao je Ivan Krstitelj koji ne jede kruha i ne pije vina, kaže Isus, a vi kažete, opsjednut je. Došao je Sin čovječi koji jede i pije, a vi kažete, evo izjelice i vinopije, prijatelja carinika i grešnika. Danas želite živjeti do kraja Boga. U ovom vremenu, ljudi moji, budite spremni da nećete proći bolje, jer ne može biti učenik iznad učitelja, kaže sam Bog u jednoj polici svima nama. Da takvi smo oni koji o svima zlo misle i što god učiniš, čovječe moj, pa makar to je sve srce i ljubavi bilo prema čovjeku, oni to mogu danas protumačiti na zlo. Ponizna čovjeka nazivaju licemjerjem. Jednostavna čovjeka ludim. Onoga koji posti za veseljakom, onoga koji ne posti slavodusem, onoga koji hara krivice krutim i strogim, koji teži za spokojstvom lijenim i mlitavim, oni koji se drži uz katoličku crkvu tradicionalistom i ne znam koji, oni koji za sve će vam danas naći izliku, za sve kreposti Božje, naći će vam drugi izričaj i drugi riječnik. Da, danas, ako stvarno želiš biti Božji do kraja, morat ćeš to platiti. Morat ćeš platiti. Konkretni primjer. Dođe mi djevojka u suzama, velečasni, ja tog dečka volim, ja ga volim svim srcem, ali on hoće od mene da spava sa mnom. A ja želim s njim u brak čisto i nevino. Ja imam poštenje svoje, ja želim doći pred Boga čista i volim ga. Njegov je uvijek da spava sa mnom. Velečasni, što da učinim? Jer ako ja s njim ne spavam, on će naći neki koja će leći s njim. Što da učinim? Ja joj kažem, pusti ga. Nije je vrijedan, jer ako te sada kao djevojku ne poštuje, tvoje najdublje osjećaje srca, tvoju čežnju da budeš čista žena pred oltarom Božjim, da uđeš čista u brak, ako sada ne poštuje tvoje srce, tvoje osjećaje, tvoju želju, tvoga Boga koga živiš, neće te poštivati kao muž jednog dana, da kad mu budeš žena. Neće te poštivati. Pusti ga, jer te nije zaslužio i nije te vrijedan. Da će Bog boljega od njega. To su izazovi danas. Ili mi dođe čovjek i kaže, završio je fakultet prava, jedva našao posao, našao ga je na benzinskoj stanici, banka benzinu aute, to radi. Bolje to, bolje išta nego ništa. Ali dođe samo čudu, kaže, Zlatko, velečasni, pa tamo svi kradu, svi kradu. I meni je uvijek, ili ćeš i ti krasti, ili ćeš dobiti otkaz. Što da radim? Ja kažem, daj otkaz. Živimo u vremenu gdje će se od vas tražiti kompromise, da zadovoljavate svijetu u kome živite, ljude oko sebe i da budete Božji. Nećete tako moći. Ne, nećete tako moći živjeti, ljudi moji. Nećete moći živjeti Bogu i bogatstvu. Nećete moći dolaziti na pričesta, a sakramentalno ne biti sređeni s Bogom u miru. Ne, nećete moći. Izazovi su danas strašno veliki. Danas biti roditelj, danas odgajati djecu. Ljudi moji,
Ko će ih zaštititi od pornografije, pedofilije, svakog zla? Naši pokojni bake i djedovi kad su učili u školama pisati abecedu, imali su kredu i pločicu. Danas ako želimo odgajati svoga sina i kćer, moramo dati kompjuter. Ko će ga zaštititi od interneta i pornografije? Na svakom koraku nam je to. Ko će mu staviti istinske prave vrijednosti, naučiti ga Boga moliti, kada gotovo 70-80% vjerničkih obitelji uopće Boga ne moli? Kad si ti sa svojim djetetom zadnjim sjeo za stol i Boga molio? Kad si ga u krilo primio svoga sina ili kćeri i učio ga molit krunicu na primjer? Kada zadnji put? Kad ste se doma zajedno okupili oko stola, zapalili svijeću, pročitali Sveto pismo, razmišljali, pomolili se po srcu? Kada? Ljudi danas žive u svojim paklovima, zatvoreni u svojim malih frustriranim svjetovima, u svojim ideologijama, u svojim žabokrećinama duše i psihe, da je to strašno. 50 godina žive pod istim krovom, uopće se ne poznaju. Kakvi sam se ispovjedi naslušao, plače je žena, siluje je muž 40 godina su u braku, svako je već skoro siluje. Pa je to brak ili pakao, šta je to, ljudi moji? Ja apeliram na vas, pustimo njih, pustimo kako susjed živi. Ne zanima me to. Pustimo ako će svi biti drugi na ovom svijetu, ali ja neću. Ja znam kome sam povjerovao. Ja znam koga ljubim u srcu svome. Apeliram na tebe, na tvoju savjest, na tvoje srce, na tvoj život, kako ga ti živiš. Otrovi danas nisu više ni komunizam, nije danas više ni socijalizam, ni marksizam, ni ateizam, ni ti otrovi. Kapitalizam, to je bilo nazad 50 godina problem, više nije. Otrovi današnjice su vam egoizam, racionalizam, individualizam, emocionalizam, infantilizam, fanatizam, virtualizam, seksualizam, amnezionalizam, perfekcionalizam, senzacionalizam, banalizam, to su otrovi današnjeg vremena. Počući od ovog zadnjeg banalizam, pa nema institucije više, nema autoriteta danas na zemaljskoj kugli koga ne pljujemo i ne ismijavamo. Sve to gota, počevši od njega, pljujemo po njemu. Nema više lidera, nema autoriteta. U prečnim vremenima smo poštivali autoritet. Danas djeca roditelje više ne poštuju. Starce šaljemo u staračke domove, pa ako je moguće eutanazijskima, koliko ga danas poštuje? Koliko ga danas sluša? Koja institucija, koja politička opcija, Francija, koja ideologija, kad svako ima samo sebe sluša danas? Gradimo babilonsku kulu ko da nam je Bog svima pobrkao jezik. Roditelji se tuže da ih djeca ne slušaju, djeca se tuže da ih roditelji ne slušaju, političari se tuže da ih narod ne sluša, narod se tuži, političari nas ne čuje. Štrajkamo, vičemo parole po cestima, ko vas čuje? Ko vas čuje da nas nikoga ne sluša? Biskupi se tuže da ih svećenici ne čuju, svećenici se tuže, biskupi nas ne čuje. Nikoga ne čuje. Ej! Gradimo doslovce babilonsku kulu, gradimo nešto, a uopće se ne čujemo. Pobrkani su nam jezici samo zato jer svako ne sluša samo sebe. Svatko ima svoje kriterije života, svoje moralnosti, svoje etičnosti, svoje ideologije, svoje poglede na život. Ne dirajte, ja sam homoseksualac, to je moja privatna stvar. Neka ti bude, ali ne mora moje dijete gledati kako se bili u bakaš na cesti s drugim muškarcima. Jer je to protiv Boga. Ako ćemo takvu slobodu, onda djavo si ga nama jednog dana sutra. Život ostaje živina. Kad uzmete koliko se djeca abortira u Evropi godišnje, koliko ih se odluči samo na jedno dijete, obično se treće abortira. Prije će usvojiti putnicu nego psa iz prihvatilišta nego li dijete iz doma bez roditelja. Kad pogledate koliko je gej brakova, koliko je ovoga, kad se sve to stavi na listu, čovječe Bože, pa to su zastrašujuće činjenice. Život ostaje živima. Biće ovdje Kineza, biće ovdje ljudi istočnih zemalja koji rađaju djecu, koji se ne boje života, koji znaju što je život i vrijednost života. Jer što mi vrijedi da imam i kuće i stanove i da imam bankovne račune u švicarskom kontu, šta mi to vrijedi ako nemam života oko sebe? Ako ne mogu se veseliti, radovat, šta mi u ovom danu vrijedi? Šta mi treba više od kanjura juhe i špite kruha? Pa sutra sam 2 dana
2 metra pod zemljom. Kad ćemo se probuditi? Kad ćemo na jednoj dubljoj svjesnoj razini početi živjeti i uživati u ovome što imamo? Minhen, prekrasan gradić, prekrasan grad. Evo, ali je hladan doma. Evropa je krasna, ali je hladna. Tamo osjećam kada su ljudi izgubili svoju dušu. Meni je ovo sve hladno. Svi su evropski gradovi isti. Meni je to sve dosadno, sterilno. Sve ulice vam smrde po McDonaldsima. Meni je, gadi mi se već to sve. Meni je to mrtvo. Ja želim vidjeti vaše narod u crkvi da Boga mole. Želim vidjeti život. Želim da nekakvu dinamiku vama. To je duša živa. Šta će ovo sve? Šta? Kakvu to Evropu gradimo kad smo iz nje izbacili iz ustava riječi kršćanin i kršćanstvo? Na kojim temeljima gradimo budućnost Evrope kad je kršćanstvo i vjera fundament Evrope? To je kamen temelja koga ja izbijam iz vlastite Evrope. Kakva Evropa? Šta mi to radimo? Ja se usuđujem vas izazivati večeras. Da kad dođete doma, da se dobro zapitate, jeste li vi sretni u svojim životima? Jeste li ljudi moji sretni? Ja sam došao prije par dana iz Malog Lošinja. Tamo se živi kad je sezona. A ti ljudi jednom osjećaju da imaju više od života nego li vi ovdje koji imate 3 put bolji standard. Ozbiljno vam kažem. Jesi li sretan? Kad dođeš doma nakon svih tih arbajata koji, dođeš doma, pogledaš to ogledalo, skineš tu šminku i masku i kapute sastope, pogledaš sebe u oči u ogledalo, pitam te čovječe, jesi li sretan? Jesi li sretan takvim pristupom života, takvim stilom života, takvim filozofijama u tvojim glavama? Jesi li sretan? Ako nisi, nešto podhitno mijenjaj, jer samo jedan život imaš. I jako brzo prolazi. Ljudi moji, jako brzo. Moja nije zadaća doći ovdje i sad vas tu animirati, pola dvorane da ozdravi, slavimo, to je super. Koja je korist? Pa Isus je Lazara povratio od mrtvih, a je taj Lazar od nečeg jednog dana morao umrijeti. Ja mu ne vidim u koži, 2 puta je morao umrijeti. Znači smrt, bolest, križ, Isus kaže, to je sastavni dio života. Nisam ja došao ovdje čarobnim štapićem svih vas nekog iz kolica. Došao sam vam Boga posvjedoći. Jer ako ti upališ Boga u svom srcu, onda te ja znam da si Boži. Onda ćeš ti lako već dalje kroz život, pa i da pakleno bude. Ali ako toga nemaš, tog fundamenta, te svijesti, tog otvorenog srca, čemu onda sve ovo? Čemu onda sve ovo, ljudi moji dragi? Pa da cijeli svijet postane jedna ujedinjena Evropa, čemu nam sve ovo? Kad ja vidim ovdje jednako tužne, jednako bezdušne, jednako hladne ljude kao i u Hrvatskoj, kao i Italiji, kao u Španjolskoj, kao u Engleskoj, kao u Francuskoj, čekaj, to je sve sterilno postalo ljudi. Dosadno je postalo. Meni je jako dosadno. Meni je jedina originalnost ovoj civilizaciji Isus Krist. Jedina originalnost, jedina energija života, jedini izazov, jedini radikalizam koji mlade može pokrenuti iz ove žabokrečine, iz pakla droge i ne znam čega, liberalizma, jeste radikalnost Krista danas. Ali ko će mi zapaliti srca do kraja? Kad doma nema Boga i molitve. Kad nisu tako odgojeni u tom duhu. Ovako su lijepi mali ministrati i ministratice, a onda kad krenu u život, ko da Boga nikad poznavali nisu. Koliko evropskim gradovima gdje žive naši Hrvati u inozemstvu, strašno tužnih priča ljudima. Imam osjećaj da su naši stari koji su preživljavali na kori Valenta koja se za dno zdjele uhvatila bili sretniji i veseli nego li mi danas uza svo blagostanje i materializam koji imamo. Jer smo izgubili se radovat, izgubili smo osjećaj da čujemo čovjeka do sebe, da se istinstvo radi volimo. Izgubili smo idilu obiteljskog doma. Obitelj je danas najugroženija institucija ljudstva. Sve je u velikoj krizi, pa čak i crkva i svećenici. I tko će nam pomoći? Nitko sa strane. Neće vam zemaljac doći i reći kako će čovječanstvo živjeti dalje. A ugrozili smo se od prirode nadalje, ugrozili smo sve. Pitanje je što će biti za 50 godina sa ovom planetom Zemljom. Mi smo se dobili do ruba uništenja. Tko će nam pomoći?
Sam ćeš početi. Počet ćeš od sebe. Od sebe, od svoje djece, od svoje obitelji, od svoje župe, od svoje crkve, od sebe ćeš početi. Jedino tako. Probuđenim srcem, otvorenom svijetom za čovjeka i za Boga. U Hrvatskoj se znaju pozdravljati, neki danas mi je to divno posvjedočio jedna osoba draga. Znaju pozdravljati nacistički pomalo, na za dom spremni. Ja kažem, ma koji dom? Pa da za Boga spremni. Kakav je to dom bez Boga? Kakve to mi parole imamo? I mi Hrvati neka. Šta to nam se događa svima danas? Probudite se, ljudi moji. Kad vas srce bude boljelo zbog onog gladu u Somaliji, zbog onog dijete koje umire od leukemije, ne znam u kojim bolnicama, ili za onu sirotinju dole u Indoneziji, ili za one poplave tamo u Brazilu, ne znam, kad vas srce bude boljelo za svakog čovjeka, bilo koje boje, kože, rase, nacije, vjere, ne znam čega, onda te mogu zvati čovjekom. Jer je danas sve postalo jedno veliko globalno selo. I ako ne shvatite da smo odgovorni jedni za druge, da nam je skupa naprijed, ako to ne shvatimo, nema nama budućnost. Pitanje samo kako, iz kakve posljedice.